No. I didn't kill us, so the last you are will be bigger. My friend is very noob, go kill. It's very noob. I fuck you, mother. Idiots, go. Help me, man. Help me. Oh my, it's random. Oh my god. Go. Manga! I did. Yeah, it's random. I got it. Where we go? Tu za stepen. Dole spa, prozor je still shot. Thank you man, you're good man. Good man. Jebem ti majku, ustama ga ja. Uz nos balim, ali? Jebem ti majku. A, iza. Oko me. Dakle? Drugi mi nok, trčka men, drugi mi nok, ovdje njegov nokan. Oko me, a zavaku sam iz ograje. Sam diš. A kako mi noko kad sam zamako iz ograje, man? Čut. Ne bacio bombu, debio. Neće, beš samo da ne sam. Ide ušao na vratarno. Uuu, kakav, hirš. Jesi ga ubio? Da. Pa šta smislio je? Serdas ga ubio. Gdje jebem mu? Evo ga ovdje dole, sisam. Sidi moj mu da izađi iz kuće. Gdje? Debil, terasava ispo mene. Not first. Ovo to je pul. A ima? A imaš? Ahilo smo. Nam se troši 100% snaga procesora. Sako što sam uključen je ultra. Performance. Evo lik, evo lik. Nije. Pod me, to. Nokan. Njegov je tu nije. Pazi, njegov je nije zastao. Evo ga, dolazi. Jedan je tu kod kamena, drugi je skroz gore iznad ceste. Tu ovaj veliki kamen. Ovdje ti gdje je bomba? Tu, to je najveći kamen, prvi do nas. Tu gdje je bomba? Da. Ishitan je bio dobro. Hitan. Zgubio. Nisam na kraju. Tamo rašan to. Ovaj njegov je tamo negdje. Tamo on hit. Mali šenk. Znam gdje. Ovaj njegov će umrije. Ko imaš skop? Tu ti je na cesti. Ide svog spašava. Ubili smo je bojicu. Znaš kako se to Luka zove kod njih? Luka! Šlajm, znaš kako se zove? Rigotina! Ne ser. Evo na lik, dvojica! Ma šta ću im ja, nemam pušku. Ne. Ubi, nema uze, a uzi. Evo imam. Čut. Skočete na malu kutu. Pa stu ti je gore, dođi malo, ajde puštaj. Imaš. A nemoguće!
Knockao sam dvojicu iz dva različita tima. Tu ti jedan u kući, cijan ti je tamo. Low taj tu gore u trokatnici. Ide ovdje po ovim kućama.